organizacijska odbora su predali potpise Hrvatskom saboru, dakle procedura je takva kako propisuje normativni okvir, dakle sastaje se odbor za Ustav, Poslovnik i politički sustav koji donosi određeni zaključak. Taj zaključak ide na plenarnu sjednicu Hrvatskog sabora. Hrvatski sabor, kao što je do sad bila praksa, ovlašćuje vladu da utvrdi da li je prikupljen dovoljan broj potpisa. Ako je prikupljen dovoljan broj potpisa, ta informacija se vraća u Hrvatski sabor, tada Hrvatski sabor donosi odluku da li zatražiti ustavnost referendumskih pitanja. Dakle, u javnosti smo zadnjih dva mjeseca, od kad se zapravo pokrenula ove dvije referendumske inicijative, niz ustavno-pravnih stručnjaka je osporio ustavnost ovih dvaju pitanja, tako da je pretpostavka i vjerujem da će i doći do toga da Hrvatski sabor pokrene pitanje ustavnosti ova dva pitanja i nakon toga, dakle, jedini rok u ovom čitavom postupku je ovaj rok koji Ustavni sud ima, a to je da u roku od 30 dana odluči da li su ta dva pitanja u skladu sa Ustavom i nakon toga tu informaciju vrati Hrvatskom saboru. Pa evo, ja mogu istaknuti zapravo da se u ovom trenutku imamo zakon o referendumu koji je između dva čitanja u Hrvatskom saboru, zapravo koji je jedan kvalitetan zakonski okvir koji na cjelovit način uređuje pitanje referenduma i on je dobio, evo ja sam bio na prvom čitanju u Hrvatskom saboru, dobio podršku zastupnika Mosta, dakle pozdravili su određene rješenja, među ostalim i to rješenje o promatranju postupka provjere potpisa. Tako da evo nema razloga da i u ovome sada postupku ne sudjeluju promatrači od strane kao predstavnici referendumskih inicijativa. Isto tako istaknuo bih zapravo da smo u novom zakonu o referendumu uvrstili Državno izborno povjerenstvo kao tijelo koje, kao neovisno tijelo koje provodi provjeru da li je prikupljen dovoljan broj potpisa, tako da evo po meni nema razloga da Državno izborno povjerenstvo sad ne sudjeluje u tome i da zapravo i uz Državno izborno povjerenstvo, ali isto tako i s promatrača kao predstavnike referendumskih inicijativa provedemo taj postupak. Teško mi u ovom trenutku sad reći koliko će to vremenski trajati, ali evo kažem, vjerujem da će možda u međuvremenu biti donesen i novi zakon, ali evo imamo, on ide u svom tijeku, sadašnja procedura i postupak referenduma ide prema trenutno važećim zakonima.